Jeste li se ikad pitali što napravite sa gostima i prijateljima koji ovako nenajavljeno dođu kod vas doma u goste? Što napravite onda? Na meniju su leda štrukle koje svatko ima u svojoj magičnoj škrinji. Naše blago skriva se u ovoj lijepoj kutiji. Jednostavno ju otvorite. Ma, upute ne morate čitati, imate mene za to. A ja vidiš što su lijepe. Ovako posložite štruklice, ako susjeda pita, vi ste ih razlačili cijelu noć, ništa drugo ne priznajemo. Razmutite jedno jajce, sljubite ga s vrtnjem i onda prekrijemo s ti naše fine štruklice. Stavite se peče na pola sata na 200 stupnjeva i zapamtite da je u kući uvijek najbolje imati dva pakiranja, jer će uvijek svi tražiti još. Vaše štrukle su gotove. Ko bude prigovarao, ne mora ih jesti.